razjasnila, pokazala sam dokumentaciju, potvrdu od liječnika i doznake koje pokazuju kojeg do kojeg datuma je prava samoizolacija, ne završila jučer. Prema tome što se tiče mog današnjeg dolaska u Hrvatski sabor, sve je potpuno u redu i skladu s pravilima. Dobro, možemo da jedno pitanje, ako vas mogu zamoliti da komentirate, dakle, sa novim paketom mjera, sada je potreban negativni PCR test na ulasku u Hrvatsku, za sve pa i za državljane Republike Hrvatske. Kako tu mjeru konkretno komentirate, je li donesena i ona prekasno? Mi već nekoliko dana ukazujemo da nije više problem jedne mjere koja je određena na ovaj ili onaj način. Problem je to što stožer očito više ne uživa povjerenje javnosti, a vidimo i po onome što govore vladajući, što govori sam premijer, što govore svi parlamentarni oporbeni klubovi. Povjerenje je zapravo najjače i najmoćnije, jedino pravo oružje u borbi protiv korona pandemije. Mi iz centra zagovaramo upravo to, dakle mi nudimo rješenje. Rješenje je obnovi povjerenja u mjere stožerosti.